Dragi prvašići, dobrodošli na sat matematike. Danas ćemo naučiti nešto novo, ali počinjemo od naslova današnjega sata. Molim te, pročitaj ga. Ima li kućni ljubimac cijenu? Pokušajmo odgovoriti. Prvo, što je to kućni ljubimac? Kućni ljubimac je životinja koju ljudi drže u kući, u domu ili ako imaju kuću možda i izvan svoga doma, u dvorištu. Živi s njima, ponekad ga smatramo i članom svoje obitelji. A znaš li koje životinje mogu biti kućni ljubimci? Kućni ljubimci mogu biti mačke, psi, papige, kornjače, zečevi, ribice, hrčak, pa i neke druge životinje. Njih volimo kao člana svoje obitelji. Pa ako je tome tako, znaš li već sada odgovoriti na pitanje ima li kućni ljubimac cijenu? Mnogi će odrasli reći da nema. On je za njih član obitelji. Za današnji rad treba će ti tvoj udžbenik Super matematika za prave tragače, drugi dio. Promotri ovaj zadatak koji se nalazi u udžbeniku na stranici 5.4. 54. Učenici prvoga razreda odgovorili su na pitanje kojega kućnog ljubimca imaju. Promotri odgovore prikazane u tablici. Ovo je jedna tablica, a ovo su odgovori učenika prvoga razreda. Pročitaj prvo koje kućne ljubimce imaju ta djeca. Bravo. Oni imaju mačke, zlatne ribice, hrčke, pse, papige, kornjače i zečeve. Prvo je pitanje kojega kućnog ljubimca ima najviše djece, a kojega najmanje. Kako ćemo to pročitati iz tablice? Počnimo s kućnim ljubimcem kojeg ima najviše djece. To ćemo pročitati tako da pogledamo koji se broj krije uz svakog kućnog ljubimca. Tamo gdje je najveći broj, to znači da najviše djece ima tog kućnog ljubimca. Pored koje životinje stoji najveći broj? To je broj 14. Najviše djece, njih 14, ima psa. A kojega kućnog ljubimca ima najmanje djece? Sada tražimo najmanji broj. Koji je broj od ovih ovdje najmanji? To je broj 2. Tako je. Kojeg kućnog ljubimca ima najmanje djece? Zeca. Bravo. Tko je popularniji kao kućni ljubimac? Kornjača ili zlatne ribice? Što to znači? Prvo moramo razumjeti pitanje da bismo mogli na njega odgovoriti. Što znači tko je popularniji kao kućni ljubimac? To bi značilo kojega od ovih dviju životinja ima više. Dakle, ima li više kornjače ili zlatne ribice? Pronađimo kornjaču. Evo je ovdje, kornjača je 7. Zlatnih ribica, evo ih, zlatne ribice, njih je 5. Možemo li sada odgovoriti? Usporedimo 5 i 7. Koji je kućni ljubimac popularniji? Popularnija je kornjača od zlatnih ribica. Tako je, zato što kornjača i
ima više nego zlatnih ribica. I došli smo do posljednjeg pitanja ovdje. Ono glasi: koliko je djece koja imaju mačku i hrčka? Moramo opet u tablici pronaći mačku i hrčka. Mačka nam je na početku, njih je 12. A gdje nam je hrčak? Evo ovdje, njih je 4. Koliko je djece koja imaju mačku i hrčka? Da bismo mogli odgovoriti na to pitanje, moramo zbrojiti 12 djece koje imaju mačku s 4 djece koji imaju hrčka. Znamo li to učiniti? Ma možda netko od vas i zna, ali to još nismo učili. To ćemo naučiti upravo sada. Promotri. Ovo je naša tablica. Odgovaramo na pitanje koliko je djece koja imaju mačku i hrčka. Rekli smo da moramo zbrojiti 12 i 4. Da bismo to mogli ili bolje razumjeli, prisjetimo se prvo kako smo zbrajali jedinice. U broju 12 dvije su jedinice, a u broju 4 4. Zbrajali smo ih ovako: dvije jedinice plus 4 jedinice jednako je 6 jedinica. Odnosno, matematički smo zapisali 2 plus 4 jednako je 6. Pokušajmo sada zbrojiti 12 i 4. Broj 12 sastoji se od jedne desetice i dvije jedinice. Jednu deseticu i dvije jedinice zbrajamo s 4 jedinice. Zašto s 4 jedinice? Zato jer je toliko djece koja imaju hrčka. Kako ćemo to zbrajati? Jednu deseticu prepisujemo, a zapravo zbrajamo jedinice. Dvije jedinice plus 4 jedinice jednako je 6 jedinica. To znamo od prije i to smo se upravo ovdje podsjetili. Dakle, jednu deseticu smo prepisali, a jedinice zbrojili. Pa jedna desetica i dvije jedinice plus 4 jedinice jednako je jedna desetica i 6 jedinica. Matematički ćemo to zapisati kao 12 plus 4 jednako je. Jednu deseticu prepisujemo, a jedinice zbrajamo. 12 plus 4 jednako je 16. Neće biti teško, zar ne? Pogledajmo kako ćemo to zapisati i na brojevnoj crti. Ovaj primjer smo već učili. Dakle, 2 plus 4 jednako je 6. Zapisujemo ovako. Krećemo od broja 2 i broju 2 dodajemo 4. Tako dolazimo do broja 6. Provjerimo izbrajajući 1 po 1. 1, 2, 3, 4. 2 plus 4 jednako je 6. Na isti način ili sličan možemo prikazati i ovo. 12 plus 4 jednako je 16. Od kojeg ćemo broja krenuti? Od broja 12. Koliko ćemo mu pribrojiti? Pribrojit ćemo mu 4. 1, 2, 3, 4. Dakle, 12 plus 4 jednako je 16. Promotri sada još jedno pitanje, odnosno još jedan zadatak, a potom još jedan. Prvo je pitanje: koliko djece ima papigu i kornjaču? Da bismo to znali izračunati, moramo se podsjetiti tablice. Tražimo u njoj
koliko djece ima papigu i kornjaču. Papiga, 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 evo je. Papigu ima 11 djece, a kornjača, evo nam je ovdje, kornjaču ima 7 djece. Kako ćemo izračunati koliko ukupno djece ima papigu i kornjaču? Moramo zbrojiti ova dva broja. Matematički to pišemo kao 11 plus 7 jednako je 18. Kako smo to brzo i lako izračunali? Deseticu smo prepisali, a jedinice smo zbrojili. Dakle, 1 prepisujemo, a 1 plus 7 zbrajamo. To je 8. Dakle, 11 plus 7 jednako je 18. Molim te, odgovori na pitanje. Koliko djece ima papigu i kornjaču? Papigu i kornjaču ima 18 djece. Pogledajmo i sljedeće pitanje. Ima li više djece koja imaju mačku i zlatne ribice ili djece koja imaju psa i hrčka? Opet krećemo redom, a prvo moramo pronaći podatke u tablici. Koliko djece ima mačku? Mačku ima 12 djece. Koliko ima djece zlatne ribice? Zlatnih ribica ima 5 djece. Koliko imaju zajedno? Kako to možemo izračunati? Sad smo već naučili. Dakle, 12 plus 5 jednako je 17. Deseticu smo prepisali, a jedinice zbrojili. 2 plus 5 je 7. Dakle, 12 plus 5 jednako je 17. Krećemo dalje u zadatku. Koliko djece ima psa i hrčka? Psa ima 14 djece, a hrčka 4. Dakle, moramo zbrajati. 14 plus 4 jednako je 18. Deseticu smo prepisali, a jedinice zbrojili. Da bismo mogli odgovoriti na ovo pitanje, ima li više djece koja imaju mačku i zlatne ribice ili djece koja imaju psa i hrčka, sada moramo usporediti ova dva broja. 17 je manji od 18 i sada možemo odgovoriti na pitanje. Što misliš da je odgovor na ovo pitanje? Više djece ima psa i hrčka. 18 djece ima psa i hrčka, a 17 djece mačku i zlatne ribice. Sigurna sam da današnji zadatak i današnje učenje i zbrajanje nije bilo teško. Sada ćeš za vježbu riješiti 4 zadatka u svom udžbeniku na stranici 5.5. Oni neće biti teški. Dok rješavaš, zaustavi video, kada riješiš, ponovo ga pokreni. Današnja domaća zadaća nikome neće biti teška. Nakon što si dobro uvježbala ili uvježbao računanje i zbrajanje koje smo danas naučili, preostalo je riješiti samo nekoliko jednostavnih zadataka za domaću zadaću. Oni se nalaze na stranici 56 u tvom udžbeniku. Sama ili sam odluči kad ćeš njih riješiti. A do sljedećeg susreta ja te veselo pozdravljam. Doviđenja!